Pozdrav svima! Danas ću vam dati neke savjete za esej. Podijelio sam ih u 3 skupine. Na one koje se tiču stvari koje možete napraviti prije pisanja samog eseja, na one koje se tiču stvari koje možete napraviti dok pišete sam esej na maturi i za kraj na one stvari koje možete napraviti nakon što ste napisali esej. Prvo, školski esej nije isto što i esej. To znači da možete zanemariti ili barem s velikom rezervom uzeti mnoge savjete o pisanju eseja koje možete pronaći na internetu. Ovaj esej ima neka stroga pravila, način bodovanja je takav da bolje vam je da se držite ove sheme koju sam vam ja ovdje iznio, nego da probate pisati normalan, dobar, kvalitetan esej. Mogli biste se lako pogubiti, nećete uzeti sve bodove, ovo vam je jednostavno sigurnija varijanta da se držite šablone, nego da iskušavate nešto novo, da budete originalni. Uopće se ne opterećujte tipom eseja. Gotovo su vam svi isti. Znamo da su 3 vrste i što god vam pisalo u katalogu, što god vi čuli, de facto razlike su minorne. Gotovo nikakve. Više manje mogu se svesti na razliku u ovom tipu pitanja. Ako je usporedna raščlamba imate 2 teksta tipično, no naravno može biti i raspravljački ako imate 2 teksta, ne mora nužno značiti. Raspravljački će vam imati u posljednjoj natuknici neko opće pitanje, na primjer kako odgoj i društvena sredina određuju život žene. Eto, to bi bilo neko pitanje kao za raspravljački, ali svejedno morate interpretirati tekst. Svejedno morate opisati ove neke druge stvari, istaknuti neka druga obilježja polaznog teksta, tako da nemojte se uopće opterećivati time koji vam je tip eseja i koji će vam tip eseja doći. Samo slijedite smjernice. Za početak neke stvari naštrebajte. Naučite temeljna obilježja svih tekstova koji su za esej, uklopite ih u razdoblje, nacionalnu književnost, štreberski dio eseja što god dobili. Treba, šta drugo da kažem. Profesori će vam možda reći da je cilj provjeriti vašu čitalačku pismenost i takve stvari i hoće jednim dijelom esej provjeriti vašu čitalačku pismenost, ali ipak neke stvari jednostavno morate naučiti. Mislim, na kraju krajeva i treba znati u koje razdoblje spada određeni autor. Dakle, naučite te stvari, naučite obilježja pisanja tih odabranih pisaca i to je to. Nema bježanja od toga. Izdvojite temeljne probleme iz svakog dijela. Proučite teme i ključne ideje iz ispitnih dijela te pripremite argumente za raspravu. Čak i ako vam ne dođe dijelo za koje ste pripremili te teme, a tu sam kao primjer naveo neke moguće teme iz Balzacova romana Otac Goriot, možete iskoristiti to što ste pripremili za usporedu s dijelom koje vam jest došlo. Ovo je isključivo za one učenike koji imaju više vremena, koji su voljni učiti. Snimio sam video sa savjetima za one koji love 2, za lijene i posrnule učenike, a ovo je sada savjet prvenstveno za vrijedne i ambiciozne učenike, za one koji love 5 i pritom su spremni učiti čak i ono što se teško može predvidjeti. Naime, koliko god vi pripremili sve teme, uvijek vas mogu iznenaditi na eseju, što bi bilo pošteno, jer taj dio trebao bi provjeriti kako razmišljate, zaključujete, povezujete, a ne kako memorirate. Ali eto, vi se svejedno možete i za to pripremiti. Dakle, ako vam se posreći na taj način, donekle možete štreberski pripremiti i neke druge dijelove. Naravno, posve logično vježbajte pisanje školskog eseja prije, već se vježbali na satima hrvatskog jezika, vježbali ste s ovom probnom aplikacijom Nacionalnog centra u centru mature i tu ste vježbali, esej vam je bodovan, vidjeli ste kako ste prošli, tako da i to je bilo od neke pomoći. Pazite na stare eseje koji imaju više od 5 ili 6 smjernica, a koji se mogu naći na internetu. Naime, esej iz hrvatskog jezika mijenjao se tijekom godina, smanjivan je broj smjernica, dakle nećete dobiti 10 smjernica vrlo preciznih, vratite na to pozornost kada nalazite stare eseje. Ako imaju 5 ili 6 smjernica, ok. Ako imaju više, solidno za vježbu, u redu, ali vi nećete dobiti takav esej.
Sada prelazimo na savjete za pisanje kada napokon dođete na samu maturu. Kada otvorite vaš ispitni zadatak na maturi, na eseju, što onda napraviti? Za početak, ipak prvo pročitajte smjernice, pa tek potom tekst. Samo ova potpitanja mogu vam biti od koristi i usmjeriti vas na bolje razumijevanje samog teksta i na ono na što trebate obratiti pozornost. Puno toga možete napisati i bez polaznog teksta i bez smjernica, ali ipak obratite pažnju na njega, pogledajte što se od vas traži, pogledajte koja je točno tema ulomka i onda o njoj više pišite. Osobito je to bitno za A3 bodove, ali i za A4 bodove, naravno. Treće vam barem 2 citata. Nemojte da vas perfekcionizam paralizira, nemojte se bojati ako ste negdje pogriješili, ako na nešto ne znate odgovoriti, ako ste zaboravili neke podatke koje biste trebali znati, ovaj štreberski dio ili nešto tako. Ako ne znate kako dobro aktualizirati, kako dobro povezati likove, iznenadila vas je tema, niste sigurni oko teme, nema veze, ima sasvim dovoljno bodova za vas u ovom eseju da i dalje možete dobiti jako dobru ocjenu. Možda ne 5, nema veze. Samo pišite dalje, nemojte da vas strah paralizira. To je jedna od ključnih stvari. Ne dobivate bodove za to što ste pametni, ne dobivate bodove za to što imate jako duboke uvide. Pokušajte biti pametni, napišite najbolje što možete, ali nemojte pokušavati nešto što nikad prije niste izveli, jer vrlo je vjerojatno da ćete se izgubiti u svojim mislima, da ćete se iskomplicirati rečeničnu strukturu, da ćete gubiti onda neke druge bodove B2, C1, da ćete gramatički griješiti, logički, smisleno da ćete griješiti. Naravno, ako niste dovoljno samopouzdani, ako se niste unaprijed pripremili. Nemate bodova za originalnost, nemate bodova za dubinu uvida, možda možete psihološki pridobiti ispitivača pa da vam u nekim graničnim slučajevima dodijeli bod gdje inače ne bi, ali ne bih išao za tim, ne bih se u tom smislu opterećivao i trudio se biti jako dobar i izvrstan, ne u ovom tipu eseja koji je čista šablona, koji je sladaj tehniku, napiši, idi dalje. Nije teško, stvarno nije teško, ali ne dobivate ništa za to da ste posebno dobri i pametni. Evo, nažalost, žao mi je što moram dati ovaj savjet, ali ne isplati se riskirati. Nije sramota da vas ne zanima hrvatski ili da vam ovo ne znači puno u životu, studirat ćete nešto drugo. U tom smislu nemojte pokušavati biti previše pametni, nemojte pokušavati previše duboke misli osmišljavati u onom trenutku kada ste na ispitu. Izgubit ćete vrijeme, potrošit ćete energiju, jedino ako imate dovoljno vremena. Onda u redu. Ako se osjećate dovoljno jako, samopouzdano, nema problema. Ali prosječni učenik mogao bi više izgubiti takvim eskapadama, odnosno takvim pokušajima da bude jako pametan. Držite se osnovne šablone. Vodite računa da je ovaj esejski zadatak osmišljen tako da bi ga prošao prosječan maturant, prosječan učenik, odnosno pristupnik, a ne za to da biste se na njemu mogli istaknuti. I ne možete se Bog zna kako na ovom eseju istaknuti. Profesore, odnosno ispitivači koji vam ispravljaju, vjerojatno nije briga, imaju jako puno eseja za ispraviti, trude se biti objektivni, robotski rade taj posao i dobro je dok to rade robotski, jer to znači da imate visoku dozu objektivnosti u tom ocjenjivanju. Što možete napraviti nakon mature? Možete pogledati imate li osnove za neku žalbu. Svi smo mi ljudi i profesori, ispitivači mogu pogriješiti. Vaš esej ispravljaju 2 profesora ispravljača i ako se razlikuju u pojedinoj kategoriji, onda vaša žalba rekao bi da ima malo bolje osnove. Dakle, savjet za kraj, pogledajte kako su vam ocijenili esej, pogledajte imali neke razlike između 2 ocjenjivača u vašoj ocjeni i pogledajte imali možda osnove za neku žalbu.
da vam daju makar jedan bod dodatni. Samo jedna jako bitna napomena. Ako se dva ocjenjivača razlikuju u broju bodova koji su vam dodijelili, to ne znači da ste zakinuti i da su išli vama na štetu. Može se dogoditi da vam je jedan ocjenjivač dao bod više nego što je trebao, da nije vidio neku vašu pogrešku, ali drugi ju jest vidio i dobro je evidentirao. Također se može dogoditi da vam je dodijeljen veći broj bodova. Dakle, dva se ocjenjivača nisu usuglasila, vama je dodijeljeno više bodova. Tu se nemate što žaliti, naravno, dobro ste prošli. No bez obzira na usuglašenost ocjenjivača, ako vam nedostaje samo jedan bod za prolazak, svakako odite u vašu školu na dan kad će biti žalbe. Pokažite vaš esej profesoru hrvatskog jezika koji će biti dežuran na žalbama taj dan, pokažite mu kako su vas ocijenili i pitajte ga da on procijeni ima li neke osnove za žalbu. Profesor hrvatskog jezika u vašoj školi koji će biti na žalbama trebao bi znati procijeniti što je trebalo napisati u kojoj kategoriji, trebao bi znati procijeniti vaš esej i možete li se žaliti ili ne. Eto, to možete napraviti nakon pisanja eseja. To je to. Pozdrav. I sretno na maturi.